Martin Kiš slobodno vrijeme provodi s najdražom osobom, Martinom Kišom. Čak mu je i lozinka za svaki web shopista. Hakeri je nikad neće pogoditi i odlepršati s Martinovom lovom. Martin Kiš je jedan od velikana hrvatske naive. Ne budi i ti hrvatski naivac. Redovito mijenjaj lozinke za društvene mreže, mailove i shopping stranice. Posjeti Naivci.hr i surfaj sigurnije uz CERT.hr. Josip Švigir upravo čita mail koji nudi instant lijek za ćelavost. Samo treba upisati broj kartice. Čini se da bi osim kose mogao instant ostati i bez love. Josip Švigir je jedan od velikana hrvatske naive. Ne budi i ti hrvatski naivac. 2 put promisli prije nego svoje podatke podijeliš na internetu. Posjeti Naivci.hr i surfaj sigurnije uz CERT.hr.